Wow, lijepi pozdrav, dobrodošli, lijepo vas je zaista vidjeti u tokom broju, to znači da ste rado znali i to znači da u ovoj zemlji ipak imamo nade i nešto pozitive od svih onih mračnih stvari koje se događaju. Tema je koja je tajna sretnog života. O tome je napisano jako puno knjiga, jako puno ljudi naravno integrira to pitanje, čak je i Goran Bare napisao pjesmu Koji put do sreće. Ja bi se vratio malo na početak i poveo bi vas davno, davno nekad u prošlost. Zapravo interesantno je da odgovor na ovo pitanje smo svi imali, ali smo putem izgubili. Ako ste ikada gledali film Peter Pan i Robin Williams, pokojni Robin Williams, kada je rekao kao odrastao i trebao se vratiti u cijelu tu priču, onda su mu rekli: Peter, izgubio si svoje sretne misli, izgubio si svoje pikule, zapravo postao si odrastao, izgubio si ono dijete u sebi. Ne znam za vas, ja se sjećam, živio sam na Trešnjici, u onoj krasnoj kući, imao sam veliki vrt i samo bljeskovito sjećam se fragmenata. Vjerovatno sam imao 3, možda 4 godine, više 3. I sjećam se da sam bio mali, puno sam padao, imao sam hodalicu i sjećam se kako sam uživao u toplini sunca na licu. Bio sam istinski sretan. Sjećam se kad sam vidio malog leptira, iako nisam znao da se to zove leptir, i sa čuđenjem sam ga gledao, htio sam ga dotaknut. Sjećam se mirisa trave, sjećam se mirisa vlažne zemlje. A onda je počelo. Sjećam se onih grdih zvukova, naglih prekida, nisam znao što je to. Ali pamtim taj osjećaj u sebi. I onda su ti zvukovi postali glasovi. Glasovi sam počeo razumjeti. Nemoj, moraš, ne smiješ. Sjećam se, nemoj gaziti travu. Pazi, upiknut će te pčela. Nemoj se penjati, past ćeš. Nemoj ovo, nemoj ono, i tisuće tih glasova opetovano postali su pravila, postala su uvjerenja. Jednostavno, presto sam biti sretan. Zapravo, da bi bio sretan, mora sam nešto izbjeći i mora sam nešto zadovoljiti. Zapravo, svi mi smo dobili hrpu zabrana, nemoj, ne smiješ, moraš, i zapravo neke male dozvole. Netko, zapitate se sami, koliko od vas da bi dobio pažnju, da bi dobio ljubav i sreću, mora biti dobra osoba koja radi ispravne stvari, ne smije pogriješiti i onda ćeš dobiti ljubav i pažnju od roditelja. Drugi su pak morali pomagati roditeljima, biti od pomoći, jer to je bio uvjet da dobije ljubav natrag. Netko je trebao biti uspješan. Da, moraju postizati stvari, moraju pokazati mami, vidi mama, mogu bez ruku. Da, ukoliko bi bio uspješan, on bi dobio pažnju, ljubav i sreću. Ne daj Bože da ne ispadne neuspješan ili nesposoban. Četvrtima nikad nije bilo dozvoljeno da budu svoji, da pokažu svoje osjećaje, da pokažu svoje misli. Ne, morali su biti onakvi kakvi roditelji traže i oni su naučili da uvjetuju sreću bivajući drugačiji, bivajući specijalni. I nisu smjeli biti prosječni. Oni peti su morali biti pametni. O da. Oni su morali biti promišljeni, racionalni, morali su sve znati, razumjeti i nikako nisu smjeli ispasti glupi da bi bili sretni. Oni šesti zapravo su trebali sigurnost koju nikada nisu imali. Htjeli su biti zaštićeni, htjeli su naći mali komadić, jedan mali otok gdje će biti svoji. I tek kad su sigurni i zaštićeni, mogli su biti sretni. Oni sedmi su zapravo trebali slobodu i trebali su stimulaciju izvana da bi bili sretni, jer su se pretjerano osjećali zarobljeni, ograničeni. A neki su morali biti jaki i moćni, morali su se izboriti za sreću, jer inače to nije radilo. Morali su biti jaki i moćni, a oni deveti, a njima je samo trebao mir i sklad. I kad bi imali mir i sklad, jer ga nikad nisu imali, zapravo mogli su biti svoji, mogli su dobiti pažnju, ljubav i sreću od roditelja. To je jako interesantno, zato što ta uvjerenja
postaju naše očekivanja. I onda se u psihologiji javlja nešto što se zove samoostvarivo proročanstvo ili Pigmalionov efekt. I zapravo ono što vjerujemo, odnosno ono što izbjegavamo, nećete vjerovati, počne se događati. Znači, ako da bi bio sretan i uspješan, da bi dobio ljubav i pažnju od roditelja, moram izbjeći greške. Što se više trudim izbjeći greške, odnosno biti bezgrišan, wow, greška se baš dogodi. I samo još jedan put potvrdiš svoje vlastito uvjerenje. Znači, uvjerenje koje imamo o sebi uvjetuje naše ponašanje utječe na druge ljude, drugi ljudi stvaraju očekivanje o nama, ponašaju se tako i cijeli krug se zatvara. Jako interesantno. Drugim riječima, počeli smo uvjetovati sreću davno, davno, nekad. Zapravo, izgubili smo sebe, izgubili smo ono dijete u sebi. Nije li to tužno? Stvorili smo očekivanja prema sebi, drugima i svijetu. Zato ja često kažem, ne živimo u svijetu stvarnosti, živimo u svijetu dojmova. I pretjerano se želimo dodvoriti drugima. Dobar si ako, moraš ovo, ne smiješ ovo, samo nemoj biti svoj. I to je jako interesantno. Zapravo, glavna stvar koja razlikuje one koji su sretni, oni koji su nesretni, je očekivanje. Razmislite. Očekivanje može biti svjesno ili nesvjesno. Očekivanje može biti realno ili nerealno. Očekivanje može biti iskomunicirano ili pretpostavljeno. U krajnjoj liniji, glavni problem među ljudima je što prečesto mislimo da drugi misle isto što i mi mislimo. Da ono što je nama važno i vrijedno za sreću, trebalo bi biti drugome. Da, ali ono što je normalno, normalno za pauka, nije normalno za muhu. A ipak toga nismo svjesni. Nerealno očekivanje ili neiskomunicirano očekivanje vodi u razočaranje, jel tako? Pogotovo kad nije ispunjeno. Razočaranje stvara povredu, povrijeđeni smo, a samo smo htjeli biti sretni. Očekivali smo to od nekoga i od samog sebe. To razočarenje, ta povreda se skuplja u frustraciju. Skupljamo, ne želimo vjerovati u to. I onda od sebe napravimo kantu za emocionalno smeće. Skupljamo to. I kad se skupi, počne se preljevati kroz bijes ili tugu prema nutra, a ispod toga je strah. Pa onda dođemo do Tomaševića iz Zagreba, zapravo trebamo naučiti reciklirati emocionalno smeće. Nemojte sve stavljati u istu vrećicu. U principu, sve se vrti od očekivanja. Očekivanje, kaže se, ludom radovanje. Ali zapravo vrlo interesantno, kad gledamo znanstveno, što je zapravo sreća znanstveno. Formula sreće je u principu jako jednostavna. Sreća je realnost kroz očekivanje. I to vjerovatno znate, pogotovo ako ste išli na kaftulum, party, pa može čak i biti izbor fakulteta ili posla. Da, imao sam neko očekivanje, ali kad sam došao, zapravo se grdo razočarao. A kad ste išli na neki party, išli na neki event, ništa niste očekivali, wow, kako je dobro bilo, je li vam to poznato? Drugim riječima, jako interesantno, ako se vaše očekivanje poklapa sa realnosti, bit ćete zadovoljni. Ali ako nešto nadmaši vaše očekivanje, bit ćete sretni. Drugim riječima, vaša sreća raste samo ako činite bolje nego što ste očekivali. Stoga, zapravo ona narodna mudrost koja kaže nije bogat onaj koji puno ima, nego onaj koji malo treba. I uvijek zapravo se iznenadiš. Ali nije li to tajna dječjeg pogleda na svijet? Nisu li djeca takva? Ovo je jako interesantno. Djeca nemaju prošlost, nemaju ni budućnost. Djeca žive sada i ovdje. Gledaju na svijet očima djeteta, nevinošću, čuđenjem, radoznalošću. Svaka stvar je nova stvar. I šta roditelji naprave? Kad dijete dođe sva oduševljeno i kaže, mama, vidla sam nešto prekrasno, nešto ovak titra u zraku. A mama izađe van i kaže, ah, to je samo vrabac. Da, i zapravo ubiješ onu iskricu u djetetu i niz takvih stvari zapravo susretneš se sa sivilom realnosti. Ali interesantno, zapravo kad govorimo o sreći, zapravo kao što možete vidjeti, osjećaj su robovi naših vjerovanja, a mi smo robovi naših osjećaja. Ključna stvar je osvijestiti da smo zarobljeni i da potrgamo te lance. Lance odgoja, lance obrazovanja, svega onoga što nas je sputalo da budemo svoji.
Zapravo, to je interesantno, cijelo odrastanje je težnje da se vratimo natrag i da budemo čisti i nevini kao što smo bili na početku. Pitajte se koliko ste izgubili radoznalost, koliko ste izgubili istinsko čuđenje, iznenađenje, koliko ste spremni svakodnevno. Kad se vidite u gledalu, kad vidite partnera, kada vidite svijet oko sebe, zaista pogledati očima djeteta i čuditi se svakoj stvari. A koliko stvari podrazumijevamo? Koliko premalo pitamo, koliko zapravo malo poznamo i sebe i drage ljude oko sebe, iako mi vjerujemo da znamo. Ali ajmo još praktičnije. Zapravo, kad bi to raskomadao na dijelove kako biti sretan, prva i osnovna stvar koju se trebate zapamtiti da biti sretan je odluka. Zapravo, naš mozak non stop postavlja tri pitanja. Nesvjesno, a vi ga trebate učiniti svjesnim. Naš mozak u svakoj situaciji, svakom djeliću sekunde postavlja pitanje na koga ili što se fokusirati. Možemo se fokusirati na pozitivno, možemo se fokusirati na negativno. Jedni su optimisti, drugi su pesimisti. Ali zapravo gomila pop psihologije koju naravno znate govori trebaš biti pozitivan. Da li je to dovoljno dobro? Ja vam kažem, biti pozitivan i biti negativan je jednako loše. Zašto? Optimista vidi ljepotu ruže, ali ne vidi trnje. A pesimista vidi samo trnje, a ne vidi ljepotu ruže. Wow! I u narodu se zato kaže, pesimisti su iskusni optimisti. Koje je zapravo rješenje? Realnost. U realnosti postoji pozitivno i negativno u nama, drugima u svijetu. Na nama je da odlučimo, ali ne da negiramo i potisnemo. Trebate biti pozitivni realisti. Da, svjesni ste trnja ruže, ali se svjesno fokusirate na ljepotu ruže, na ljepotu u sebi, ljepotu u drugima, ali ste svjesni da postoji negativna strana. Drugo pitanje koje mozak postavlja je kakvo značenje dajemo situaciji. Jako interesantno, ako gledate stvari negativno, doživjet ćete situaciju ili kao prijetnju, ili kao gubitak, ili kao izazov. Ako je doživite kao prijetnju, vjerovatno ćete osjećati strah. Pokušavat ćete reagirati, to je treće pitanje, kako ću reagirati, bježanjem, obranom. Ili ćemo osjećati bijes, pa ćemo ići u napad. Ili ono što je toliko popularno, otićemo u glumu. Glumit ćemo da smo sretni, glumit ćemo da je sve ok, ali to je sve jedno veliko fake. Nažalost, živimo u svijetu društvenih mreža, sve je fake. Etikete, fotografije, videa. Nestalo je autentičnosti. Zapravo što je najljepše nama, biti prirodan. Interesantno, ovi drugi koji doživljavaju situaciju kao gubitak, a puno ih je, već unaprijed si ne smiju dozvoliti biti sretni, jer gubitak sreće je toliko bolan, toliko nepodnošljiv, da bolje sreću ne imati. I ako je osjećam, bojim se da je ne zgubim. I ti ljudi osjećaju tugu i prije nego što se dogodilo. Samo oni koji svjesno izaberu da svaku situaciju vide kao izazov, wow! Probudit će radoznalost, probudit će ono dječje čuđenje i zapravo gledat će na situaciju kao izazov, kao nešto vrijedno, korisno, što mogu učiniti da naučim iz ove situacije kako bi bio bolji čovjek sebi i drugima. I sad kad gledamo korak dalje, čime je određena kvaliteta naših života? Neko će reći automobilima, poslom, novcem, prekrasnim partnerom, svima idealnim. Kvaliteta našeg života, bez obzira koliko novaca ili uspjeha imate, zapravo određena je kvalitetom osjećaja koje svakodnevno osjećate. Cilj je osjećati se dobro. Čije osjećati se zadovoljno, ispunjeno, bez obzira, bez uvjeta. I ono što je zapravo moja poruka za kraj, zapravo, kako biti sretan? To sam vam obećao. Koja je tajna sreće? Zapravo, vrlo jednostavno. Razmislite, bogati ste ili siromašni, stari ili mladi, lijepi ili ružni, pametni ili glupi. O čemu to ovisi? Samo o tome s kim se usporedite. Ako se usporedite s ljudima kojima je lošiji od vas, naćete zahvalnost. Zato često volontiram, radim jako puno s oboljelima, pro bono,
oboljelima od multiple skleroze, sa slijepima, sa distrofičarima. Ljudi moji, kad izađete van, vi ste zaista bogati. Kad vam osoba koja je imala prometnu nesreću, prekrasna mlada djevojka, kaže da bi dala i ruke i noge, da ponovo vidi boje i svoje voljene. Kada one koji u kolicima kaže da bi sve dao da ponovo hoda, da ponovo trči. Jao, ja to sve imam. Niš mi ne treba. Znači, usporedite se sa lošima i naćite zahvalnost. Ali to nije dovoljno. Težite i učite od boljih od sebe. I naći ćete inspiraciju, ali se nemojte uspoređivati s njima. I u konačnici natječite se sa samim sobom da svaki dan budete bolja osoba prema sebi i drugima. Naći ćete smisao. I za kraj, ja bih rekao jednu stvar, volim to ponoviti, prekrasno mi je, Shakespeare rekao da je život teatar, a mi samo glumci. Ja dodajem glumci u roditeljskom teatru. Netko od nas snima dramu, netko snima horor, netko snima avanturu, netko snima komediju, netko snima ratne filmove, ovisno o karakteru. Ono što nas čini ljudima, nemojte biti samo glumci. Snimite svoj film, budite scenarista, redatelj i producent svog života, da na kraju, kada kokice budu pojedene, kad se zastor spusti, iz ovog kina izađete s osmihom na licu i kažete, život je bio vrijedan življenja. Hvala.